No sada je vrijeme da pozovemo i kapetana ovog impresivnog kruzera. Stoga, dame i gospodo, molim vas jedan veliki pljesak za gospodina Josipa Stojanovića, generalnog direktora društva Olimpija Vodice. Izvolite. Dobra večer, dame i gospodo, dragi prijatelji. Dobra večer svima. Evo, hvala vam još jednom svima. Hvala vam što ste došli uveličati ovu večer. I ništa, ja vas samo pozdravljam da se lipo zabavimo do ranih jutarnjih sati i sada bih prepustio mikro... Ako sam nekoga zaboravio, neka se ne naljuti, imao sam puno toga za reći, ali popravit ćemo drugi put, mi se onako vidimo svaki dan. Sada bih pozvao moje drage goste da vas i oni pozdrave. Ugodno se zabavite i veselimo se do zore. Hvala. Hvala vam lijepa, gospodine Stojanoviću. Posebno mi je zadovoljstvo pozdraviti i pozvati ministra turizma Republike Hrvatske, gospodina Garija Cappellija, da nam se također ovom prigodom i obrati. Izvolite. Još jednom čestitam gospodinu Stojanoviću, cijeloj ekipi, svima onima koji će raditi u ovom fantastičnom velebnom izdanju. Hvala vam u ime Vlade Republike Hrvatske i premijera na ovoj još jednoj sjajnoj investiciji. Hvala lijepo. Hvala lijepo i vama, gospodine Cappelli. Gospodine Dujiću, zamolit ću i vas za nekoliko riječi. Izvolite. Idemo se večeras zabaviti ovdje, kako nas je Jole pozvao, do jutra, a u ponedjeljka nastav sa radom za boljitak svih građana naše županije. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Predsjednica Republike Hrvatske, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, večeras zbog obveza nije mogla prisustvovati ovom svečanom trenutku. Ispričala se i poželjela čitavom kompleksu Olimpija puno uspješnih godina, no večeras je ovdje njezin posebni izaslanik, gospodin Tomislav Mađar, pa i njega molim da nam se obrati. Izvolite. Još jedan put sve vas srdačno pozdravljam u svoje ime i u ime predsjednice Republike Hrvatske gospođe Kolinde Grabar-Kitarović i svima želim posebno uspješnu turističku sezonu. Hvala i živjeli. Hvala i vama, gospodine Mađar. I na posljedku, sa posebnim zadovoljstvom pozdravljam i najavljujem gospodina Gordana Jandrokovića, predsjednika Sabora, kojemu će pripasti čast svečano otvoriti Olimpija Sky. Izvolite. Hvala. Poštovani gospodine Stojanović, poštovani ministre Cappelli, izaslaniče predsjednice Republike, gospodine Mađar, dragi Nedeljko, ovdje negdje s nama je gradonačelnica Vodica, gospođa Tomić, pa i nju pozdravljam, dame i gospodo, sve vas, goste, uzvanike, pozdravljam od srca. I odmah na početku želio bih čestitati svima onima koji su sudjelovali u ovom velikom, sjajnom projektu. U prvome redu želim čestitati gospodinu Stojanoviću, koji je vlasnik i financijer, investitor. Želim čestitati projektantima, onima koji su izveli radove, želim čestitati svim suradnicima gospodina Stojanovića, jer ovo je zaista projekt koji zaslužuje svako poštovanje, svaki respekt. Na kraju još jedanput želim čestitati svima onima koji su bili uključeni u ovaj projekt. Želim vam puno uspjeha svima onima koji će raditi, ja čuo sam da je otprilike 140 ljudi ovdje novo zaposlenih. Svima vama želim puno uspjeha i sreće i proglašavam Hotel Olimpija Sky otvorenim.